Već neko vrijeme to stoji u kutu sobe. Ma nije to ništa. Ma kako ništa? Pogledaj ovu crnu mrlju. Ma to ti se samo čini. Ja ovo više ne mogu izdržati. Ova negativna energija me ubija. Ko si ti? Ja sam tvoj najbolji prijatelj. Ma pusti sad to. Nego svi oni misle da si ti lud. Ma ne znam. Ma nije. Svi ti se smiju iza leđa. Hodaš sa onom žlicom kao potpuni redikul. Uzmi me u svoje ruke i svi će oni platiti. Trebaš uzeti stvar u svoje ruke. To nije moj Bang, imidž. bang, bang. Oca smo mi ekipa. Čovjek pištolj. Napokon ćeš bit slavan. Vjeruj mi. Pa šta je ovo? Rekla sam ti da ovdje nešto nije u redu. Tko si sad ti? Više puta sam rekla da je ovdje negativna energija i... Ti si sumnjiv. A ti si bila u pravu. Nemo nas prekidati. Ne, začepi ti. Vraćo i žlica smo sad najbolji prijatelji. Molim? Sad moraš izabrati. Ili ja, ili ona. Da, moraš izabrati. Sorry. Ništa osobno. Ništa osobno. Hehehehe. Ništa osobno. Bang, bang, bang. Jebote, ludje! Bježi! Hasta la vista. Čovjek žlica. Gdje smo? Teleportirala sam nas na plažu. Znači na sigurnom smo. Čovjek žlica. Došao sam po tebe. Imamo nedovršeni posao. Rekla sam ti da to nije samo mrlja, ali nisi htio slušati i... Stani! Ne osjećam se baš dobro. Žlico! Sad ćeš platiti. Zato što si me odbio. Uspjeli smo. To je to, pobjedili smo! Idemo kući. Ja ne mogu ići s tobom. Pogođena sam. Moram ostati ovdje. Moraš me staviti u more.
sigurno postoji neki drugi način. Poslušaj me, to je jedini način. Čovjek žlica, vidjet ćemo se, ponovno.